Pripadnici županijskog stožera negativni na koronu. Hrvatska broji 311, a županija 15 novih slučajeva zaraze. Mnogi radnici prikrivaju simptome zaraze kako bi sačuvali vlastitu egzistenciju i kako ne bi stvorili poslodavcu probleme u poslovanju. Hoteli na početku rujna poluprazni, od kongresne sezone ove godine ništa. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dubrovačko-neretvanski župan Nikola Dobroslavić i članovi županijskog stožera civilne zaštite negativni su na koronu, no ipak ostaju u izolaciji. Podsjetimo, nakon sastanka u Palači Ranjina sa dubrovačkim gospodarstvenicima, od kojih su neki imali koronu, bila im je određena mjera samoizolacije. Uslijed kontakta s COVID-19 pozitivnim osobama, sukladno važećim mjerama propisanim od strane Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, utorak su na koronavirus testirani župan Nikola Dobroslavić, zamjenik župana i načelnik stožera civilne zaštite Dubrovačko-neretvanske županije Joško Cebalo, ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije Mato Lakić i glasnogovornik stožera Nikša Miletić. Rezultati sva četiri testa su negativni. Bez obzira na to, sukladno važećim protokolima, oni ostaju u samoizolaciji do 10. rujna. U posljednja 24 sata u Dubrovačko-neretvanskoj županiji zabilježeno je 15 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Riječ je o 4 muške i 5 ženskih osoba iz Dubrovnika za koje se utvrđuje epidemiološka veza, 2 muške osobe iz Župe Dubrovačke, 1 ženske osobe iz Konavala te 3 muškarca koja nemaju prebivalište na području naše županije. Izliječeno je 6 osoba. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 15 osoba pozitivnih na koronavirus. U samoizolaciji se nalazi 445 osoba. U posljednje 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno novih 311 pozitivnih osoba na koronavirus. Aktivnih slučajeva tako je sada 2566. 4 osobe su preminule. I ukupno na bolničkom liječenju imamo sada 258 osoba, od kojih je 15 bolesnika na respiratoru. U odnosu na jučer zapravo je 4 nova. Do danas, što je dobro, je naravno ukupno se oporavilo 7968 osoba. Nemamo nikakvih novih žarišta, naprosto radi se o povećanom prijenosu koronavirusne infekcije. S obzirom da imamo već duže vrijeme veliki broj novooboljelih, imamo puno aktivnih slučajeva koji dođu u kontakt prije nego što ih se izolira. Svakim danom sve više simptoma raznih bolesti pripisuje se samo koroni, zbog koje su mnogi već sada ostali bez posla, a oni koji još uvijek rade boje se da bi im se to moglo dogoditi. Zbog toga zaziru od simptoma poput curenja nosa i na posao odlaze kako bi sačuvali svoju egzistenciju. Laura Domitrović. Prikrivanje simptoma za očuvanje životne egzistencije, ostati bez kruha ili biti odgovoran. Da vi morate ići raditi, da malo kašljete, biste li otišli na posao? Bi. Išao bi, kako ne bi, jer potreba je. Ljudi su osiromašili. Radnici koji rade, oni koji imaju, njima nije, njima je sve jedno. To je tako uvijek bilo. U cijeli život moj je tako bilo. Ko ima, ta još ima. Kogo radi, ako je malo nahlađen, a nije testiran, iće ti. A ne zna, je li ima ili nema. Zumiješ? Isto kao i ti. A tako vam je. Ili od čega će žive. A primjera iz Hrvatske, ljudi koji su izgubili posao ne nedostaje. Zadrani Njure Karamarko odlučio se uputiti pismo stožeru, nakon što je ostao bez posla u noćnom klubu. Pitali smo psihologinju zašto su ljudi spremni zaobići istinu ako oni i njihovi članovi obitelji se ne ubrajaju u rizične skupine. Ma mislim, vjerojatno hoće, jer je u biti opće poznata sklonost ljudi da sebe, svoje sposobnosti i obično, jeli, i neke svoje osobne situacije prikazuju u stvari u puno ljepšem, odnosno pozitivnijem izdanju od onog stvarnog. Psihologinja ističe kako nas ne treba iznenaditi da u ovakvim situacijama ljudi počnu davati netočne informacije o mjestu boravka, o putovanjima i o osobnim kontaktima. Moramo znati da nisu svi ljudi altruistični i spremnost nalaganja u situaciji koja bi nekom bila na štetu, kao što je, ne znam, nija izgubiti posao ili nešto drugo, nije nepoznat.
Jedan od problema s kojim se suočavaju oboljeli od koronavirusa u Hrvatskoj je i stigmatizacija. Često oboljeli žele ostati anonimni kako poslije ne bi bili osuđivani. Ono što treba isticati je da nema nikakvog razloga da se bilo koja osoba s bilo kojom bolešću stigmatizira, pa tako ni sa COVID-19. Mnogi su, kaže Markotić, upravo zbog neodgovornog ponašanja zaradili zarazu. Nažalost, evo, su oni sami već dovoljno na neki način kažnjeni s time što su bolesni. Hrvatski standard je nizak i mnogi ne mogu preživjeti mjesec bez pune plaće i zato postoji mogućnost da će pojedinci nevoljko odlaziti u samoizolaciju. Na zapadu je kompletan odnos društva je prema takvim pojmama, prema odnos prema prema svemu, pa i prema ovakvoj situaciji jeste malo drukčiji nego što je to kod nas. Naknada plaće u samoizolaciji ne može biti veća od 4.257 kuna mjesečno, a taj iznos, ako je jedina zarada obitelji, nije dovoljan ni za osnovno preživljavanje. Zagazili smo u rujan u turistički nikad neizvjesnijoj sezoni. S obzirom da se Hrvatska nalazi na crvenim listama brojnih zemalja, pitanje je možemo li u rujnu očekivati turistički promet poput onoga u kolovozu ili je sad već jasno da od turističkog rujna neće biti ništa. Sa dubrovačkim hotelijerima razgovarao je Robert Žarak. Najcrnije prognoze za ljeto nisu se ostvarile. Kolovoz je ipak donio goste, a onda je došao rujan i sve pokvario. Između ostalog, na crvenoj smo listi Engleza koji se do kraja ljeta neće vraćati u Hrvatsku. Pa evo jedan primjer, znači kada je engleska vlada u 6 sati popodne objavila da nastavlja na crvenu listu, znači u 6:15, 6:21, znači minutu za minutom stizale su otkazi brojni. Ja mislim da taj dan bilo preko 100 otkaza rezervacija za rujan koje je trebalo biti. Sada ovisimo o drugim državama, no prognoza ne izgleda optimistično. Turisti koji su se našli u polupraznim hotelima ne brinu za brojke. We like this town. Sviđa nam se grad i ljudi su nam preporučili da ga vidimo dok je prazan. To us. Ne vidimo ljude iz hotela, pa ne primećujemo ako je prazan ili pun. Sezona kongresa koja je punila dubrovačke hotele u jesenskim pa i zimskim mjesecima, ovaj put je pusti san. Što se međunarodnih grupa tiče kongresa incentiva, po čemu je Dubrovnik poznat kao destinacija, definitivno među vodećima, ne samo na Mediteranu, već u svijetu, od toga ništa ove godine i stvarno jedna velika nula. I nažalost, taj segment će trajati dok se on ne vrati onako ko što je bilo u zadnjih 5 godina u porastu u Dubrovniku, jer je on i najosjetljiviji. Ipak tehnologija je uskočila u pomoć, barem dok se stvari ne vrate na staro. Hibridni modeli će također biti svakodnevnica za neko vrijeme, odnosno događanja koja idu dijelom iz konferencijskog mjesta, odnosno destinacije koje se događaju, dijelom online u realnom vremenu. Druga opcija su virtualna događanja koja su zaista puno uzela maha sad u ovih prvih par mjeseci, ali mi svi iz kongresne industrije želimo da se face to face meetings, odnosno oni kontakti s ljudima što prije vrate, pa evo u tome smjeru se svi stručni skupovi upravo događaju u tome cilju. Sezona je pri kraju i uskoro će nas moriti drugi problemi, a hotelijeri u dobroj vjeri, ali oprezno, već rade planove za sljedeću godinu. Od posade broda Zagreb Atlantske plovidbe u javnost se pronio vapaj. Na brodu su već mjesecima bez svoje volje. Rade bez ugovora i ugovorene plaće. Žele što prije doma, a želje bi im se uskoro mogle ostvariti. Kako je plovidba po dalekim morima kruh sa 7 kora, najbolje zna posada broda Zagreb, tvrtke Atlantska plovidba. Neki od njih plove 11 mjeseci bez ugovorene plaće. Stanje je neizdrživo, poručuju pomorci, koji bi uskoro ipak trebali doći doma. Atlantska plovidba, kao što sam više puta istaknula u medijima, je u svakodnevnom kontaktu s posadom i sa zapovjednikom broda. Činimo sve dakle da krene proces njihovog povratka. Ono što je sad izvjesno, dakle nekoliko dana je bilo odluke hoće li se smjena izvršiti u Singapuru ili Manili. Prema podacima koje mi imamo, Atlantska plovidba će o svome trošku najvjerojatnije brod uputiti prema Manili i na taj način na Filipinima izvršiti smjenu posade. U svakodnevnom kontaktu sa posadom broda je i Sindikat pomoraca Hrvatske.
Mi smo u stalnom kontaktu sa posadom broda Zagreb, tako da poznato nam je da se oni nalaze u blizini Filipina, te da se organizira njihova smjena ili iz Filipina ili alternativno iz Singapura. Jedno i drugo je relativno blizu, tako da očekujemo da u tijeku ovog tjedna ti pomoci trebali napokon doći kući. U slučaju da se smjena ne uspije napraviti u Manili, posada broda bi trebala promijeniti navigaciju za Singapur, koji je dao zeleno svjetlo za transfer. Taj dio ne dovodimo u pitanje. Koliko je komplicirana procedura iskrcaja u Manili, odnosno u Filipinima, to je nešto što ne znamo sve detalje, ali vjerujemo da je također moguće. Kad će točno doći doma, ovisi o tome iz koje države će napraviti smjenu posade. Ovisi da li će krenuti, znači da li će, oni su već blizu Filipina, oni su na Filipinima de facto. Prema tome za repatriaciju iz Filipina mogu napraviti za dan, dva. Njima do Manile nije daleko. Singapur je nešto malo dalje, ali opet to je sve unutar par dana, tako da nije problem. Do rješenja se uspjelo doći i još ih najviše dijeli tjedan dana od dolaska svojim najmilijima. Posadi broda želimo što brži dolazak. Kazalište Marina Držića uvelike dalo ruke Dubrovačkim ljetnim igrama u njihovom posljednjem korona izdanju. No za Držićevce nema pauze. Pripremljena je i predstavljena nova sezona. A što je na repertoaru, zna Robert Žarek. Uz mjere opreza i poštivanje pravila kreću pripreme i za prvu premijeru kazalištu Marina Držića za novu sezonu. Naša prva premijera u sezoni će biti Tramvaj zvan Žudnja, kultni tekst Tennessee Williamsa u režiji Pavla Tišljarića, tako probe se odvijaju iza zatvorenih vrata. Naravno sve uz mjere sigurnosti kako će i biti kada otvorimo naša vrata za publiku. Ipak evo, još uvijek smo pod svim tim nekakvim mjerama od strane civilnog stožera zaštite, također i Zavoda za javno zdravstvo. I tijekom pandemije žive gostovanja, pa nam tako 26. rujna dolazi HNK Šibenik s predstavom Leda, a i kazalište Marina Držića gostovalo u Sloveniji s predstavom Alkestida. Ono što nas očekuje je 25.9. projekt Žena bomba, prema tekstu Ivane Sajko, Srđana Šimunović će to naša članica umjetničkog ansambla izvesti, također će biti uključeni neki glazbenici, ali o tome svakako više. Prva predstava očekuje nas dakle uskoro, a iz kazališta su se potrudili da cijelo iskustvo bude što sigurnije za publiku. Prodaja ne ide lako ni na Dubrovačkoj zelenoj placi, no veselje zbog korone na placi ne kopni. U prodaju zeleni krenula je Mirela Zjedić. Placa u gradu, siromašnija nego prijašnjih godina, ali veselja ne nedostaje. Kako ih ima, dobar je. Od meni je dobar. Veselo je. Nemo ni srdi. Adio ljubavi. Čekaj, smo zbjeđiću prošlje budanje. A nemamo ništa za kinto. A ti ga zovu Spiri Gonzales. Šetajući placom, zaustavili smo se kod banka tete Milene iz Plata. Ima li dovoljno mladih po selima u Župi i Konavlima koji bi nastavili ovaj posao, brinut se, saditi, prodavati voće i povrće? Pa možda bi bilo dosta, ali kad se ne može prodati, pa onda svak se liberava tega, zato što ne može prodati. A mladi inače nisu baš ljubitelji zemlje i ovoga posla. To samo još ove starije ženske. U tete Milene za bankom se mogu pronaći tikvice, blitva, balančane, kapula i smokve. Cijene su, kaže, prilagođene korona krizi, no nekima i dalje visoke. Evo, samo me zanima, jeste li zadovoljni sa cijenama? Ne. Abnormalno skupo. Abnormalno skupo. Ali pošto je ovo jedina pjaca ovdje, onda daj što daš. Onda se ovako cijenkamo, pa ako si dobar, daće ti ruka, ako neće, dobit ćeš nogu i to ti je to. Evo, što ste sad kupili? A uzio sam malo mlade blitve, lijepe, i tikvica, to ćemo lešat. Dvije, tri patatice, onako. I mali šnicelić, onako, nabrzo.
Iako tete Milena kaže kako je čeljadi manje nego prije, više je brine kako iz Splata doći do grada i obrnuto. I ove ženske koje idu s prugom, sve, mislim, moram moliti konavljena da me uzmu, neće, neka te uzme, neka te ne uzme, ili moram zva sina da dođe, ako on ne radi, doće mi uzeti, ali ako radi, kako će me doći. Tako da se moram baš misliti, sučin ću se vrati doma. Eto. To me najviše sad je ona linija što je išla nama, baš za nas više, podne manje 15, ta išla za Plat i onda bi pokupila nas ženske. E, to što su nam ukinuli, ja ne znam. Također za njenim bankom pronaći ćete samo domaće uzgojeno povrće, za koje tvrdi nije špricano. Bar domaće sve, bome normalno, svak zna. Sve ženske znaju što je domaće, što nije. Evo, mlade malo znaju, ali eto, naučit će se i one. O, Boga mi znam i ja da je ovo pravo, Belenčana. Iako placa nije što je bila 90-ih i ranije, još uvijek vrijedne gospođe i gospari svako jutro dolaze prodati svoje proizvode. Mi smo malo zapjevali, popričali, a nadamo se i nešto više povrća prodali. Iz sporta. Proteklog vikenda nije išlo dubrovačkim gladijatorima Karlu Caputu i Gordanu Lovriću. Caputu u KSV-u, a Lovriću u Armagedonu. No, nove prilike već su pred njima. A kakve zna Rafael Brkiđija? 23-godišnji Gordan Lovrić proteklog vikenda nije uspio izboriti polufinale borilačke priredbe Armagedon. Gušenjem ga je zaustavio Mađar Robert Kardoš. A razočaran sam, nisam tu pokazao ništa, dobro sam otvorio, ali nisam se doslovno ni uspuhao u toj borbi, tako da nisam ništa pokazao, napravio sam grešku. Tu grešku radim na treningu, nisam je ispravio. Sad, evo, sad sa treninga vraćamo na toj grešci, ispravit ćemo to i bit će dobro. No treninzima se već vratio, ali i analizi borbe koja je okončana nakon samo 2 minute. Dizanje iz partera, kad sam bio dolje na sve 4, krenuo sam se dizao prema gore. To sam radio inače na treningu. I na treningu mi niko ne bi nikad uhvatio leđa. Imao sam kondicije za dizat se tako 15-20 puta, ali iznenadio me, skočio mi odmah za leđa, jak je fizički momak, stisnuo je odmah i to je to. Nije išlo niti Karlu Caputu. 27-godišnji gladijator pozvan je u KSV samo tjedan dana uoči borbe, no spremniji je bio Poljak Kažičko. Ja sam 5 dana prije same borbe saznao da će se boriti s ovim borcem i ja sam pristao do svoj maksimum, čak prvu rundu dok sam imao kondicije, slobodno mogu reći da sam bio bolji, da sam biti tu prvu rundu pobjedio. Ja sam zadovoljan, bez obzira što sam izgubio, ja sam pokazao svoj maksimum, borio se u težoj kategoriji, znači protivnik je doslovno od mene bio 10 kila teži. Možda ne mogu sad garantirati, ali 10, ali sigurno 9 plus 100%. Njih dvojicu zasigurno ćemo uskoro gledati u novim priredbama. Karlo čeka pozivnicu KSV-a, a Gordan FNC-a. Ja sam ponosan na ovo i ja sigurno će me KSV opet zvat. Najviše zbog toga što su poljski navijači, mediji, oni su presretni sa mnom, svugdje me spominju. Evo. Dakle, možemo očekivati novu pozivnicu u KSV. Točno tako. A iza eventa sam pričao sa organizatorom Forgačom, rekao je da računa za mene za dalje. Da je zadovoljan koliko toliko, treba nastaviti trenirati i sigurno će biti prilika dalje u FNC-u. No u cijeloj priči nisu sami, pomažu im kolege iz gladijatora, jedni od drugima samo riječi hvale. Tako, Caput, na njega smo svi ponosi, odradio je lavovsku borbu, prihvatio je tu borbu. Protivnik je stvarno ubojica, sad se bori za pojas u kategoriji više nego što je Caput. Pružio je top borbu, nažalost presudila je ta kondicija na kraju i te pripreme što nije imao, što nije bio na 100%, da je bio na 100% vjerujem da bi dobio. Njemu je ovo amatersko, uči se niđe i ne piše, tako da on će za 50, svaki meč ulazi s 50% bolji, brži, jači, ja vjerujem u njega i što god treba, tu smo jedan drugome. No puni su podrške i svom kolegi Luki Milidragoviću, kojeg čekaju daljnji izazovi u polufinalu borilačke priredbe Armagedon. Braslav Turić više nije trener ženskog košarkaškog kluba Raguza. Uoči nove sezone nije došlo do dogovora između uprave i Turića, za kojim je u prošloj sezoni ostala sjajna forma bez ijednog poraza. Klub Raguze privremeno će preuzeti Cvetana Matić. Jednostavno, mi nakon prošle sezone smo obavili jedan samo razgovor zapravo u 7. mjesecu i predsjednik Tomislav Tabak mi je dao naslutiti da je situacija da neće biti dobra i
u tom razgovoru zapravo ono što je meni on ponudio je, ja sam smatrao da to jednostavno nije adekvatno, da to s obzirom da sam ja i prošle godine u Raguzi radio, neću reći simbolično, ali jednostavno nije to bio nekakav ugovor specijalan, što su možda mogli ljudi u Dubrovniku mislili da je, ali nije. I onda ove godine sam trebao se to još ići prema dolje zbog ove cijele situacije. Ja nisam mogao na to pristati, žao mi je zbog toga što smo napravili jednu dobru atmosferu, jedan dobar rezultat, jedna se kemija stvorila. Najave događanja i najvažnije servisne informacije donosi Libertas Info. Sutra u vremenu od 8 do podne zbog radova bez struje će biti predio Bulet i Mohovo u Zatonu Malom. Također sutra u vremenu od 9 do 13 sati zbog radova bez struje će biti Donja Vručica, Divna i Duba na Pelješcu. U organizaciji Crvenog križa sutra će se održati 51. akcija darivanja krvi u Općoj bolnici Dubrovnik na odjelu za transfuziju u vremenu od 8 do podne. Sigurna krv spašava živote. Daruj krv i učini svijet zdravijim. U sklopu projekta Kultura u džiru, Dubrovačke knjižnice nastavljaju s jesenskim ciklusom radionica Učimo Dubrovački s Lukom Paljetkom, koje će se održavati u Ljetnikovcu Skočibuha. Zamišljene su kao edukativni program za skupinu polaznika koja želi bolje upoznati povijest i kulturu Dubrovnika, a osobito lik Marina Držića. Skupina će se sastajati subotom tijekom razdoblja od 5. rujna do 24. listopada s početkom u 9 sati. Dežurna ljekarna je Gruž. Bruto dobit hrvatskih banaka ove godine je gotovo duplo manja nego lani. Više u poslovnim minutama. Banke u Hrvatskoj u prvoj polovici godine ostvarile su bruto dobit u iznosu od 1,98 milijardi kuna, što je gotovo upola manje nego u istom razdoblju lani. U usporedbi s prvih šest mjeseci 2019. dobit je 48% manja. Jasan je to pokazatelj kako se snažan pad gospodarstva zbog pandemije odrazio i na banke. Podaci Središnje banke o poslovanju kreditnih institucija pokazali su kako su od 20 hrvatskih banki 4 poslovale s gubitkom, što je duplo više nego u prvoj polovici 2019. Ukoliko se zbroje podaci o poslovanju banaka i stambenih štedionica, bruto dobit svih kreditnih institucija na kraju lipnja ove godine iznosila je malo manje od 2 milijarde kuna, dok je u istom razdoblju lani iznosila 3,8 milijarde kuna. Facebook od nedavno igra po novim pravilima, no izgleda da bi ipak mogli malo pretjerati sa novim mjerama brisanja neprimjerenog sadržaja. Facebook je dugo bio meta kritika zbog nedostatka reguliranja lažnih informacija i govora mržnje. Često su prepirke dovodile do tužbi ili čak povlačenja velikih sponzora sa ove društvene mreže. Sada su iz Facebooka uveli promjene u svoje uvjete korištenja koje im omogućuju brisanje bilo koje objave za koju zaključe da bi mogla uzrokovati pravne probleme. Naglasili su kako mogu ukloniti ili ograničiti pristup sadržaju, uslugama ili informacijama ako zaključe da je to nužno kako bi se izbjegla ili smanjila izloženost pravnim ili regulatornim utjecajima na Facebook. Novi uvjeti bi se trebali početi primjenjivati od 1. listopada. Nagađa se kako je to posljedica ranijih kritika usmjerenih na način na koji Facebook regulira što njegovi korisnici mogu objaviti, brojne viralne snimke nasilja koje su se širile putem te društvene mreže, te lažne informacije koje se šire mrežom. Ulogu sigurno igraju i nadolazeći predsjednički izbori u SAD-u zbog kojih je Facebook već pooštrio pravila objava i oglašavanja. Vrijeme sutra bit će slično kao danas. Temperature zraka penjat će se maksimalno do 28 stupnjeva. Slijedi vremenska prognoza. Do kraja dana na Jadranu će puhati slaba do umjerena bura i sjeverozapadnjak, u Dalmaciji ponegdje i jugozapadnjak. Najviša dnevna temperatura zraka danas se penje do 28. Temperatura mora hladnija je za 2 stupnja u odnosu na jučer, 25. Lapad i Gorica danas su mjerili 25. Gruž, Župa Dubrovačka i Gruda 27, Mokošica 26, Cavtat 24 Celzijeva stupnja.
Korčula 26, Vela Luka, Mljet i Ploče 25, Lastovo 24, Vid i Metković 27 Celzijevih stupnjeva. Sutra će biti pretežno sunčano, mjestimice uz umjerenu naoblaku. Vjetar uglavnom slab, puhat će slaba do umjerena bura i sjeverozapadnjak. Najniže jutarnje temperature zraka od 16 do 20, a najviše dnevne uglavnom od 25 do 28 stupnjeva. Uz povoljne biometeorološke prilike u cijeloj zemlji, ni meteoropati niti kronični bolesnici neće imati tegobe uzrokovane vremenom. Vremenski uvjeti će pojačavati radni elan i podržavati dobro raspoloženje. Dragi gledatelji, toliko u današnjim vijestima Libertas televizije. Ostanite svakako i dalje uz naš program. Pratite nas na društvenim mrežama i na Libero portalu. Hvala na pozornosti. Lijep pozdrav i doviđenje.